Dakle, datum izbora je u srijedu 17. travnja, a drugo iznenađenje bilo je izlazak predsjednika Republike na parlamentarne izbore, na listu. Od jučer smo analizirali što o tome kažu ustavni stručnjaci, a ustavna stručnjakinja Sanja Barić s nama je uživo u programu. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Jučer ste već rekli da ste s tom odlukom konsternirani. Ima li dvojbe po ovom pitanju kad je reč o Ustavu i je li ovo trenutačno ustavna kriza? Odgovorit ću na pitanje. Htjela bih samo reći našim gledateljicama i gledateljima, a i našim političarima. Zamislite da trenutno predsjednik države nije Zoran Milanović, nego da je predsjednik države Franjo Tuđman. Ili da je predsjednik države predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Je li biste na isti način kršili Ustav? Je li biste vaše stavove možda drugačije imali? Dakle, želim vas svih podsjetiti da moramo prestati navijati za naše, bez obzira ko se kome sviđa. A sad što se tiče ovog vašeg konkretnog pitanja, ovo namjera koja je najavljena jučer jeste eklatantno, jasno, nesumnjivo, bez ikakve dvojbe, kršenje Ustava Republike Hrvatske. Ustavna kriza se kao takva koristi u svakodnevnom životu na različite načine. Međutim, ovo sada je puno više od toga. Ovo je direktno kršenje Ustava i ustavnog poretka Republike Hrvatske izravnim kršenjem duha, smisla, sadržaja, funkcije predsjednika Republike, trodiobe vlasti i pokazuje nam kako nam treba građanski odgovor Republici Hrvatskoj. U tom trenutku nebitno. Bitno je da najveći akteri, najvažniji akteri u ovom trenutku izravno zazivaju, uključujući i lijevu političku scenu koja na to pristaje i koja to u ovom trenutku izgleda zagovara, kršenje Ustava Republike Hrvatske. To je nevjerovatno, nečuveno i naprosto izvan svakog mogućnosti uopće poimanja, bez obzira tko od nas je stvarno srcem i dušem lijevo. Ali Ustav moramo zaštititi svi, jer u protivnom imamo igre bez granica. Ponavljam, zamislite da ovo radi Tuđman ili Kolinda Grabar-Kitarović. Što biste rekli, što biste mislili i kako biste konačno krenuli čitati Ustav? Gospođo Barić, da li Ustav izrijekom, dakle, da li izrijekom piše da se predsjednik Republike ne može prijaviti? Znamo što piše, dakle, mogu se prijaviti, kandidirati punoljetni građani, predsjednik ne smije biti član niti jedne stranke. Pitam vas ovo, zato što je moguće da Ustav nije predvidio ovako nešto i to je presedan, nije se nikad dogodilo i da predsjednik sad koristi rupu. Ovdje nema rupe. Činjenica jest da je ustavno pravo najvažnija grana prava, da svaku granu prava, svaki zakon i svaki propis, ponavljam, svaki, treba tumačiti kako bi se njegovo pravo značenje naprosto saznalo. Dakle, činjenica da imamo trodiobu vlasti, da je predsjednik Republike državni poglavar, što to znači? To znači osoba koja se brine za stabilnost vlasti, koja ima iznimne ovlasti i jako važnu ulogu prilikom izbora i konstituiranja nove vlasti. Njega stavlja u položaj koji je nadstranački, koji ne sudjeluje u parlamentarnim izborima i ne možemo reći ali predsjednik sudjeluje u svojim predsjedničkim izborima, pa zašto ne bi ovima. To su dvije različite stvari. Jednako tako premijer, ministri, saborski zastupnici naravno da sudjeluju u izborima parlamentarnim jer to je njihovo područje djelovanja. Predsjednika smo ograničili, ta ista SDP-ova vlast početkom 2000. godine, treće siječanska vlast na izborima, dobila izbore između ostalog i zato što je htjela s pravom ograničiti do tada izrazito velike ovlasti koje je imao tadašnji predsjednik Franjo Tuđman, odnosno polupredsjednički sustav pretvoriti u čistiji parlamentarni sustav. To je bio izborni program, to su bile ustavne izmjene 2000. godine, gdje je sasvim jasno i nedvojbeno postavljena uloga predsjednika Republike kao nekoga koji nema veze sa parlamentarnim izborima. A vaše konkretno pitanje, da li to izričito piše u Ustavu Republike Hrvatske kao rečenicom s velikim slovom na početku i točkom na kraju, odgovor je naravno ne.
zato što ne mogu sve situacije pisati jer su one jasne, jer je to ono što je dio izbornog programa 2000. odnosno 99. bio, jer je to cijeli sustav parlamentarne priče. Dakle, to je ko da govorite da sunce izlazi na istoku, a zalazi na zapadu. To što ću ja to upisati u ustav ili ne, neće promijeniti činjenicu da je to tako u parlamentarnim sustavima. Pa, dakle, vi se, ne vi, nego bilo koji naši gledateljica, gledatelj, političar, oni koji iz neznanja, razumijem ih, ali oni koji jako dobro znaju, to je nevjerovatno kakve laži prodaju da je ovdje ustavna rupa i da mora izrijekom pisati kad se dobro zna što znači institucija državnog poglavara u parlamentarnom sustavu. Dobro, mi smo imali zanimljive protekle 4 godine, zapravo smo imali jako puno različitih interpretacija Ustava, ali dobro, sad je to već jedno drugo pitanje. Još jedno bitno pitanje, dakle, što sad proceduralno može spriječiti predsjednika koji je rekao da neće dati ostavku dok, kako kaže, ne osvoji vlast, da izađe na izbore? Čeka se za početak stav Ustavnog suda. Da, prije svega želim vam reći da ovo relativiziranje tumačenja Ustava je isto zlonamjerno. Svaki pravni propis se tumači. Konačni pravorijek daje Ustavni sud uvijek o svemu jer je to takvo tijelo koje je takvim označeno. Međutim, postoje stvari oko kojih nema dvojbe. Ovo je jedna od stvari oko kojih nema dvojbe. Dakle, nema dvojbe. Ovo je potpuno jasno, nema nikakve dvojbe. To je suštinska i sustavna stvar. Pitali ste me što se sada može dogoditi. Prije svega, naravno, ovakvim stvarima, s obzirom da se radi o takvom ekstremu, Ustavni sud će svoje reći. Nakon toga vidjet ćemo, i ja tu opet pozivam svih, a prije svega političke aktere, i takozvanu ljevicu i takozvanu desnicu, da dobro razmisle što rade ovih narednih nekoliko sati i dana, jer smo u velikoj opasnosti da počinju zagovarati kako je Ustav ono što kažem ja političar, ja političarka, ja ovaj, ja onaj. Dakle, da se svodimo i da zagovaramo svojim ponašanjem, svojim postupanjem, aktivnosti u kojima je najvažnije pobijediti bez obzira na bilo kakva pravila. A to nije ni demokracija, ni ustavnost. To je jako opasno. I ja ih svih pozivam na odgovornost. Što se može napraviti? Ustavni sud će reći svoje, a ovaj, nakon što Ustavni sud kaže svoje, svakako odluku Ustavnog suda, svi ste odgovorni poštivati. Ponovo se obraćam političarima i političarkama, a naravno našim gledateljicama i gledateljima da shvate da ovo nimalo nije bezazlena situacija i da se ne radi hoće li se po nečijim mišljenjima kriminalna banda na vlasti skinuti pa će doći netko drugi ko je bolji. Nije to suština priče, ma koliko nam se o tome priča. Suština priče je da li mi u Hrvatskoj smo spremni za pobjedu naših učiniti apsolutno sve, pogaziti sva pravila, sve što imamo, sve što znamo, samo zato što mi smo uvjereni da smo bolji od onih drugih. Možda jesmo bolji, tome nije stvar. Stvar je u tome da kršenjem pravila utakmice mi rušimo svaku pravnu sigurnost, svaku državnost i svaku ustavnost, ono za što su se naši hrvatski branitelji borili tijekom Domovinskog rata. Želimo li u ovom trenutku sačuvati državu ili želimo po cijenu pobjede naših uništiti državnost i ustavnost? To je suština priče i to mora biti jasno našim gledateljicama i gledateljima, a netko više voli ili cijeni Milanovića ili Plenkovića. To je prodavanje neistina, a ovo što sam rekla, ova opasnost je istinita i neće vas zaštititi bez obzira da li su na vlasti vaši ili ne vaši. Štiti vas Ustav, štite vas zakoni, a ne štite vas pobjeda pod svaku cijenu uz kršenje. Gospođo Barić, hvala vam na vašem komentaru i vremenu za novi dan. Hvala i vama i sretno, ali u svakom slučaju ispravno naprijed.